Nastavlja se uređenje najsuvremenijeg i najljepšeg cestovnog ulaza u grad Osijek, onog s južne obilaznice prema Dravskome mostu. Kada ćemo voziti obnovljenom Trpimirovom ulicom makar do Vukovarske, pitali smo zamjenika gradonačelnika Borisa Piližotu. Započeta je detaljna rekonstrukcija izgradnjom velikog kružnog toka kod Urane gradski vrt, nastavljena je izgradnjom kružnog toka na križanju Divaltove i Trpimirove ulice. Sad se nalazimo na raskrižju gdje će isto tako biti jedan moderan kružni tok i u budućnosti planiraju se izgraditi još dva kružna toka, znači na križanju Trpimirove i Vukovarske i na križanju Europske avenije i Trpimirove ulice, čime će Osijek dobiti, možemo slobodno reći, jednu aveniju, jednu prekrasnu ulicu sa najmodernijim načinom prometovanja i siguran sam da grad Osijek, ali i svi građani grada Osijeka zaslužuju jednu takvu ulicu. Puno važnije u odnosu na ove radove koje vidimo izvana, a djeluju upravo kao pravo gradilište, ono što se krije upravo ispod ovog asfalta, a to je niz različitih instalacija, vrijednih instalacija grada Osijeka, koje u sklopu ovoga projekta izgradnje ovih kružnih tokova želimo naravno i zamijeniti. Grad Osijek je planirao 2 milijuna kuna u 2017. godini i preostala 3 milijuna kuna u 2018. godini. Naravno da sve radovi koji se izvode, izvodimo u dogovoru i u, možemo reći, slobodno tjednoj, a po potrebi češćoj koordinaciji sa svim poduzećima koji sudjeluju u promjeni instalacija. Upravo ovdje po sredini Trpimirove ulice, a na križanju Drinske i Trpimirove ulice, nalazi se jedan splet instalacija i cijevi, starih salonitnih cijevi na dubini od preko 5 metara koje treba zamijeniti. Vodovod je planirao u 2018. izvršiti sve potrebne zamjene cijevi, a ono što on, što će oni napraviti i ovdje, to se tiče i to je puno malo šire nego što se odnosi samo rekonstrukcija ovoga raskrižja. Znači, određene instalacijske cijevi, kanalizacija i pitka voda sežu, zamjena cijevi sve do Vukovarske ulice, znači ne tiče se samo kružnog toka i radova na kružnom toku. Koliko te zamjena tih cijevi i svih tih sustava pod zemljom odgađa završetak radova na novom kružnom toku, na ovom križanju? Ne odgađa ništa. Radovi na kružnom toku budućem su planirani u 90 radnih dana ili tehničkih dana. Svi preduvjeti moraju biti prethodno obavljeni, što znači da nećemo sad raditi kružni tok, a nakon toga ponovo kružni tok iskopavati da bi se promijenile. Znači, kada druge službe budu obavljale svoje radove, to se ne računa u ovih 90 radnih dana izvođača radova gore? Ne. 90 radnih dana se isključivo računaju oni radni dani koje izvodi izvođač radova kružnog toka, odnosno Osijek Kotex. I za koliko dana, da budemo konkretni, vi očekujete otvaranje kružnog toka na križanju Drinske i Trpimirova? Samim početkom 2018. godine vodovod kreće u proceduru raspisivanja natječaja i svega za izvođenje ovih radova. Koliko imam informaciju, sama procedura traje 45 dana, nakon čega bi trebali započeti radove. Po završetku tih radova Osijek Kotex će pristupiti izradi samoga kružnog toka. Ako sve bude onako kako je planirano, tijekom četvrtog ili najkasnije tijekom petog mjeseca trebali bi svi radovi biti završeni. Mi planiramo da bi sami radovi vodovoda i izgradnje kružnog toka ne bi trebali biti više od otprilike 2 mjeseca. Grad Osijek u posljednje vrijeme puno investira u samu prometnu infrastrukturu i mi pokušavamo taj dio pratiti. Ono što je malo komplicirano na Trpimirovoj ulici je mnoštvo različitih instalacija koje se nalaze ispod zemlje i to malo produžava radove, ali vodovod Osijek je ovaj prvi dio koji smo radili na tom potezu sada završio, s obzirom da je grad planirao već da će taj dio kružnog toka na Trpimirovoj raditi u dva proračunska razdoblja, tako smo i mi planirali. I u 2018. godini smo i pripremili rekonstrukciju kompletno vodoopskrbnih cijevi i cijevi odvodnje,
koju ćemo raditi, znači to je jedan puno opsežniji zahvat, sad se raspisao javna nabava u vrijednosti od 4,5 miliona kuna i ti radovi će početi tijekom 2018. godine u prvom kvartalu, normalno čim bude administrativni dio gotov. To su cijevi koje mi moramo sad izmijeniti, jer se radi o salonitnim cijevima, pogotovo na dijelu koji se tiče vodoopskrbe, koje su ugrađivane još u onom periodu do 1960. godine i velika je mogućnost njihovog pucanja. Znači sada, budući da se tamo investira u kružni tok, mi ćemo onda isto napraviti naš dio posla, da ne bi se događalo da nakon, ne znam, nekog kratkog perioda cijev pukne pa da moramo razbijati cijeli taj potest. Tako da ćemo sad staviti najkvalitetnije materijale koje ćemo probati nabaviti u tom kratkom periodu i zamijeniti te stare cijevi koje postoje. Vrijednost radova će biti otprilike 2 milijuna kuna za rekonstrukciju vodoopskrbe i 2 milijuna kuna za rekonstrukciju odvodnje. Tu negdje od Drinske su ove stare cijevi koje mijenjamo zbog dotrajalosti, isto je tako i na vodoopskrbi. I prvenstveno želimo, znači, povećati kvalitetnju odvodnje za cijelo naselje Sjenjak, a isto tako i vodoopskrbe sa smanjenjem gubitaka, stavljanjem novih cijevi. Znači, to je ovaj dio u stvari se mijenja, ali što? Ne, cijeli, ovaj je već promijenjen. Mm-hmm. Znači, ovdje su cijevi koje su ugrađivane u nekih proteklih 10 godina, ali ovaj dio tu od Drinske prema Vukovarskoj i kroz Trpimiru će biti rekonstruiran. Mapa je građena 2014. veći dio ovoga je već sada popravljen, ali recimo da crvene prikazuju cijevi koje su tako ugrađivane do 1960. Zeleno je ono što smo popravili, još ostalo je tih starih cijevi koje sad kroz grad moramo mijenjati, ali pažljivo, znači, u koordinaciji sa gradom Osijekom, kako ne bismo neke radove mi radili ove godine, grad sljedeće godine, tako da zajednički koordiniramo sve. I Crkvena ulica i u Donjem gradu smo već dosta toga pozelenili, Kišpatićeva i Banova se već počela raditi, tamo mijenjamo kompletan sustav odvodnje koji će biti završen tijekom 2018. godine. Imamo spremnih projekata u vrijednosti preko 200 milijuna kuna sa građevinskim dozvolama. Pokušavamo zatvoriti financijski krug kako bismo veći dio tih projekata mogli realizirati tijekom 2018. godine. Kada se ugradi, sada pogotovo s ovim trajnim materijalom, neki proizvođači govore da je trajnost može biti do 100 godina, ali držimo se nekog ciklusa od 50. Vrijednosti su različite, normalno, ovisno o dubini na kojima su cijevi sada zakupane i na dubinama u kojima ćemo ih morati postavljati. Obično se tu radi od nekih 5 metara, što znači iskopi na tim dubinama zahtijevaju i ozbiljnije radove i korištenje ozbiljnijih građevinskih strojeva. Tako da su, evo, za Trpimirovu, kao što sam i rekao, je procijenjena vrijednost radova na vodoopskrbi i odvodnji će biti oko 4,5 miliona kuna. Crkvenu ulicu smo završili sa nekih 15 miliona kuna, je bila vrijednost tamo investicije koju smo ugovorili i odradili. Isto tako, evo, oni radovi koji su u tijeku, a to je Banova ulica koja će sljedeće godine biti nastavljena i dio Kišpatićeve, ta vrijednost projekta je bila ugovorena na 12 milijuna kuna. Definitivno smo na redovitim tjednim koordinacijama koje organizira grad Osijek, gdje su sve tvrtke prisutne koje imaju potencijalnih radova na tom području. Jedna od takvih tvrtki je HEP Plin, jedina u sustavu HEP-a sa sjedištem u Osijeku, jedina koja isporučuje plin krajnjim korisnicima. Distributivnu mrežu dužine 2700 km ima na području Osječko-baranjske, Požeško-slavonske i Virovitičko-podravske županije, a plin prodaje industriji i poduzetnicima na području cijele Hrvatske, zbog čega od 2014. godine posluju s dobiti. Pa ako promatramo, znači, sad grad Osijek sa svojim prigradskim naseljima, to je onda oko 416 km mreže, a sami uži dio, znači ono što gledamo samo kao naselje Osijek, to je nekakvih 267 km mreže. Imamo čelične mreže i imamo u novije vrijeme plastične mreže, gdje je čelična mreža pretežno starija od 20 godina, jer je već početci gradnje su 35 godina.
dok recimo od 1993. 1995. krenula intenzivna izgradnja sa polietilenskim plinovodima kojima je u principu vijek trajanja puno duži. I možemo reći da je nabavna vrijednost tih 416 km kad se gradila bila oko 113 milijuna kuna. Trenutno je to sad naravno zato što je mreža stara, 20, 30 godina, 10, kako koja, stopama amortizacije, njena trenutna vrijednost negdje oko 25 milijuna kuna. I kako često obnavljate mrežu, koliko je ona trajna, ova čelična, a koliko ova plastična? U principu je jedna i druga mreža su vrlo zadovoljavajuće zato što ima sustav katodne zaštite kojom se štiti čelični plinovod od korozije i cijela mreža je pokrivena sustavom katodne zaštite koji se redovito održava svake godine, ispituje jedan put do dva puta godišnje, mijenjaju se ispravljači, tako da našom kontrolom prilikom uvarivanja novih priključaka smo konstatirali da je mreža, iako je stara 20 godina ta čelična, u jako dobrom stanju. Postoje dijelovi mreže, možda naši potrošači znaju gdje, kad su to radile mjesne zajednice, gdje se radio preko dvorišta, pa su se priključivali s jedne druge strane i sad u principu najviše radimo da taj plinovod iz tih privatnih površina pravimo novi na ulicama i da se svi priključci vade van na javnu površinu. Ja bih napomenuo zapravo da godišnja vrijednost investicije između 20 i 30 milijuna kuna, što je izgradnja novih plinovoda, što održavanje postojećih. Ispod kojeg postotka grada se širi vaša mreža? Mogu ja reći, u principu cijeli grad je pokriven totalno. Znači, ostala su samo dva naselja, jedno je Klisa, to se trenutno sada radi, to je investicija oko 1.200.000 kuna, 50% je gotovo, već smo došli do aerodroma, znači računamo da će u roku još 2-3 mjeseca biti gotovo. I ostaje samo Nemetin kao sporan, ima malo imovinsko-pravnih problema, ali do izgradnje kolektora kanalizacije, jer njima isto treba plin, bit će i to riješeno. Koliko imate komitenata? Ukupno zapravo HEP u ovom trenutku ima 75.000 potrošača, od čega 70.000 otpada na kućanstva, za Osijek je to nekih 32.000. Znači 31.500 su kućanstva i 1.500 pravnih osoba, sa nekom godišnjom potrošnjom od 45 milijuna metara kubnih. I kako vidite trendove razvoja? Pa dosta je to zapravo određeno našim koncesijskim ugovorima koji točno determiniraju kad i što trebamo planificirati. Zapravo mi smo veliki dio zapravo naselja i planificirali, to je preko 250 naselja. Sve ovo drugo ćemo naravno pratiti ovaj dio koji nam se tiče koncesija, ali su konstantna ulaganja zapravo i u tehnološkom smislu na mreže. Znači osim samih cjevovoda tu je ugradnja i pametnih brojila, znači koje će biti daleko kvalitetnije nego ova neka postojeća koju imamo, tako da kažem konstantno je između 20 i 30 milijuna godišnje uloženo u samu mrežu. Susret s čelnicima HEP Plina Osijek iskoristili smo i za pitanje o kvaliteti plina, pojavi crvenog i plavog plamena te održavanja plinskog sustava u domaćinstvima. Sav taj plin, znači prije ulaska u transportni sustav se kontrolira kvaliteta i on ne može ući uopće u sustav ako nije dovoljno kvalitetno. Iz tog transportnog sustava se distribuira svim zapravo opskrbljivačima kao što smo mi, odnosno distributerima. Tako da kvaliteta plina je neupitna. Ono što može zapravo zbuniti ljude, što ste spomenuli zapravo boja plamena, je isključivo do mješavine plina i kisika. Znači, ali to nije problem kvalitete plina, onda je to problem samog trošila. Zakonski propisi kažu da bi sve elektroničke naprave, uključujući kombi, bojlere i ostale, trebalo jednom godišnje servisirati, a dimnjake po potrebi češće, zavisi kakih, na što su priključeni, tako da jedini apel je građanima da održavaju svoje dimnjake i da servisiraju svoje trošila kako ne bi imali problema uopće u svojim stambenim objektima sa plinom. Opterećenja zimi ljeti? Pa, zimi ljeti, to je u okviru drastično, jer pretežno se plin koristi u našim krajevima za grijanje kućanstava. I sad ako uzmemo da to može oscilirati skoro do 100 puta, da je potrošnja ljeti 100 puta manja nego zimi,
A sami plinovodi su tako dimenzionirani prije 30 godina kad su po studijama razvoja plinifikacije županije grada Osijeka bilo predviđeno puno veći razvoj grada Osijeka i tako je dimenzionirano tako da su plinovodi toliki da bi bez problema još jedan Osijek se mogao priključiti na trenutnu distributivnu mrežu. Od 1963. godine, kada je tadašnja munjara prenamijenjena u gradsku toplanu, postavljene su prve cijevi toplinske mreže. Danas centralni toplinski sustav u gradu Osijeku se sastoji od parovodnog i vrevodnog sustava. Na parovodni sustav su priključeni industrijski potrošači koji toplinsku energiju paru koriste za podmirivanje svojih tehnoloških potreba. Na vrevodni sustav su priključena kućanstva i poslovni potrošači koji toplinsku energiju, vrevu vodu, koriste za zagrijavanje svojih stambenih i poslovnih prostora. Starost cjevovoda znači započela je tada od 63. godine sve do danas. Ozbiljnija revitalizacija vrevodne mreže započela je 2006. godine u sklopu projekta revitalizacije mreže sufinanciranog iz kredita Svjetske banke. Od tada do danas, znači od 2006. godine, do danas je zamijenjeno negdje oko 50% vrevodne mreže. Ukupno ima 46 km mreže, znači tu imamo dvije cijevi, polazna i povratna na vrevodnoj mreži i oko 7 km paravodne mreže. Revitalizacija paravodne mreže je započela prije 5 godina i negdje oko 4 km paravodne mreže je revitalizirano, zamijenjeno novim cjevovodima do danas. Tako da u prosjeku možemo reći da i na vrevodnom i na paravodnom sustavu imamo negdje oko pola mreže koja nije starija od 10 godina, a ovaj ostatak je znači od 10 do 30 godina starosti. Mi pratimo stanje cjevovoda i kada se na temelju određenih uvjeta i broja hitnih intervencija, znači na određenoj dionici, ako imamo broj puknuća u određenom razdoblju veći, onda je to pokazatelj da je taj cjevovod već dotrajao, tako da onda stavljamo u plan investicija za zamjenu u idućem razdoblju. U zadnjih desetak godina HEP Toplinarstvo je investiralo oko 100 milijuna kuna u zamjenu vrevodnih i parovodnih instalacija, negdje oko 70 u zamjenu vrevodne mreže, a 30 u zamjenu parovodne mreže. Procijenjena novo nabavna vrijednost čitave vrevodne mreže iznosi negdje oko 250 milijuna kuna. To znači da kad bi mreža bila sad u potpunosti nova za ove duljine, a parovodne mreže iznosi negdje oko 50 milijuna kuna. Na vrevodni sustav grada Osijeka priključeno je oko 10.500 stambenih potrošača i 1250 poslovnih potrošača. Na parovodni sustav je priključeno 11 industrijskih potrošača. To je negdje oko 1/3 grada Osijeka je priključena na toplinski sustav. Grad Osijek je prije bio podijeljen na zone toplifikacije i zone plinifikacije. Znači ono što je bilo pogodno za toplificirati tamo gdje je veća gustoća naseljenosti je išlo u zone toplifikacije, to su više stambena naselja, centar grada, tamo gdje su troškovi toplifikacije bili previsoki, to su privatne kuće, kuće u nizu, to je išlo u zone plinifikacije, tako da su se nekakva ta podjela, iako danas nije zvanična, ali zadržala je se jer su i distributeri plina i toplinske energije svoju mrežu dimenzionirali prema tom konzumu. Ono što je bitno za napomenuti da smo mi u sklopu revitalizacije vrevodne mreže u ovih zadnjih desetak godina povećavali dimenzije vrevodne mreže, povećavali kapacitet, tako da u postojećoj mreži ima dovoljno kapaciteta za priključenje budućeg potencijalnog konzuma. Ono što je izgledno, to je prostor kampusa, dio objekata je već priključen, novi objekti koji se budu gradili će također ima dovoljno kapaciteta. U idućem razdoblju, u idućih 5 godina planiramo i prebacivanje potrošača s kotlovnice u naselju Jug 3, također na vrevodni sustav. Pripremamo projekt zamjene spojnog vrevoda između termoelektrane Toplane Osijek i stare toplane.
To je vrijednost negdje oko 10 milijuna kuna za sufinanciranje iz EU fondova u sklopu operativnog programa konkurentnosti kohezija. Velike su, dakle, infrastrukturne vrijednosti pod zemljom, a najveća je ipak ona najveće gradske komunalne tvrtke. A Vodovod Osijek ima aktivu, znači u svojoj bilanci u vrijednosti 1.150.000.000 kuna. Znači to se ne odnosi samo na cjevovode, ali veliki dio te aktive se odnosi upravo na, to je naša vrijednost imovine, znači Vodovoda Osijek, i to se najviše odnosi na to što se ne vidi. Što je zakopano, da, što se ne vidi. Da.